Do ožujka sljedeće godine trebale bi biti ishodovane sve građevinske dozvole potrebne za gradnju žičare Učka. Nakon toga kreće potraga za investitorom projekta vrijednog 40 milijuna eura. Zadnja opcija je da se projekt proda nekom ko bi realizirao žičaru na Učku. Početkom studenog na sveučilišnom kampusu s radom počinje grupa za samopomoć za odrasle osobe koje mucaju. Ono što možemo kao zajednica je pokazati im razumijevanje i strpljenje. Nordijsko hodanje na stazi od Bivija do Preluka okupilo zaljubljenike u rekreaciju. Trebaju razmišljati o svojem zdravlju sada kad su mlađi da dočekaju bolju i mobilniju starost. Sutra na Kvarneru promjenjiva na oblaka uz mogućnost slabe kiše. U Gorskom kotaru oblačno i suho. Gotovo 150 godina stara je ideja o izgradnji žičare Učka, koja bi spojila more i planinu. Posljednjih 10 godina ideja se ponovno aktualizirala i sve je bliža realizaciji. Trgovačko društvo Žičara Učka, koje se bavi pripremom projektne dokumentacije, u iščekivanju je građevinskih dozvola za ovaj vrlo složeni i zahtjevni projekt. Prvo očekujemo građevinsku dozvolu za pristupnu cestu koja od magistralne ceste u Medveji vodi do polazne stanice i to za jednu fazu, takozvanu prvu fazu koja je neposredno uz stanicu i ja očekujem da ćemo u roku 3 tjedna dobiti građevinsku dozvolu za tu pristupnu cestu, a ona je uvjet za građevinsku dozvolu za cijelu žičaru. Polazna stanica žičare biti će u blizini kampa u Medveji, gdje se predviđa gradnja parkirališta i restorana, a završna 50 metara ispod vrha Vojak. Trasa duga 4700 metara. I u tom smislu se smatra najdužom žičarom u Europi, na način da od polazne do završne stanice ide bez međustanice. Uh-huh. Žičara se u tom smislu, dakle, ima 1300 metara nadmorske visine koje se ovladava, ima 5 stupova, mi ih zovemo tornjevi jer su izuzetno visoki. Radi se o 2 kabine po sistemu tiramola, jedna ide gore, jedna dolje. Vožnja bi trajala oko 8 minuta. Kapacitet kabine je za 60 osoba, odnosno žičarom bi se moglo prevesti 310 putnika na sat. Iako je žičara ekološko sredstvo, ne isključuje automobile i sve ono što automobili sa sobom nose, ali dolaze mnogi ljudi, radi se o parku prirode Učka, i tu smo onda razmatrali taj vršni kapacitet, a i u finalu ćemo također sa parkom prirode Učka razmatrati još jednom taj kapacitet i kako razvesti sve te ljude koji dođu na vrh Učke. Projekt žičare podržavaju gradovi, općine i županije s obje strane Učke. Nije jeftin projekt, skupa je priča. Županija je pomagala u izradi projektne dokumentacije kako bi se moglo kandidirati, bude li prilike, za sada nema u Hrvatskoj mogućnosti financiranja žičara iz fondova ili ići na kapital privatni, što mislim da bi jedno gospodarstvo turističko naše regije, prije svega Liburnije, moglo isfinancirati kao atrakciju i jednu dopunu turističke ponude. Da, gospodarstvenici su nužni da ulažu zapravo u dionice žičare Učka, u dionice poduzeća, a ono što fali zapravo svim velikim projektima u Republici Hrvatskoj je zapravo jedna podrška države. Gradnju žičare podržava i oko 230 fizičkih osoba te 34 gospodarstvenika okupljenih u trgovačko društvo i svi se slažu, svima će biti od koristi. Pozdravljam inicijativu s obzirom da nema nekakvih bitnih negativnih ekoloških utjecaja na okoliš, da postoji samo jedna stanica, da se Učka kao destinacija zapravo u zadnjih nekoliko godina razvija kao park prirode sa interpretacijskim centrom i tako dalje, sa svim onim sadržajima koji su zapravo nužni za sve te ljude koji dođu gore. Što se tiče turista, to je jedna sjajna stvar za imati u destinaciji, pogotovo sad su sve više i više kruzera dolaze u Rijeku, pa i naša manja mini kruzera, da ne govorim za autobuser, za općenito za turiste, da imaju još jedan dodatni izlet. Doći na vrh Učke i vidjeti ljepote Kvarnera je nešto jedinstveno. I to je šteta što već tako dugo godina čekamo. Očekuje se da će se sve građevinske dozvole ishodovati do ožujka sljedeće godine, kada se kreće u potragu za investitorom.
Ja mislim da će tu investitora biti, ali ne iz našeg okruženja, jer mi nemamo dovoljno kapitala. Vrijednost ove investicije je negdje oko 40 miliona eura. Svijet ima novaca, nema dovoljno projekata. No prije toga nastojat će se ovaj visoko profitabilni projekt zadržati u domaćim okvirima. Uz pomoć vlastitih sredstava, kredita, državne potpore, možda i europskih fondova i strateškog partnera. Prodaja projekta žičare Učka zadnja je opcija, zaključio je Stanić. Danas se obilježava Međunarodni dan svjesnosti o mucanju. Ove godine želi se ukazati da nema jedinstvene terapije za svakoga tko muca, da osobe različito doživljavaju svoj poremećaj, pri čemu im, ako to žele, pomažu logopedi. Dakle, ono što možemo kao zajednica je pokazati im razumijevanje i strpljenje, a ono što mi logopedi kao stručnjaci možemo pokazati im kako mogu lakše govoriti, kako mogu i tečno govoriti, možemo raditi da imaju, da razviju pozitivnije stavove prema svom govoru, dakle da govore više, možemo činiti da se bolje osjećaju kad govore. Već od rane dobi mucanje može ostaviti negativne posljedice na mentalno zdravlje. Osobe koje mucaju često su izložene predrasudama, zadirkivanju i nerazumijevanju okoline. Treba znati da mucanje nije psihički, već neurorazvojni poremećaj. Ono što znamo to je da je genetika, da genetika ima vrlo važnu ulogu u mucanju, u početku mucanja, da može nekome pokloniti, da tako kažem, sklonost i mogućnost da počne mucati. Mucanje je jedan od najučestalijih govornih poremećaja koji se javlja najčešće u ranom djetinjstvu. Zahvaća i do 11% populacije djece do 4. godine života te oko 1% odraslih osoba. Želimo naglasiti da ljudi koji mucaju imaju pravo odabrati da ne žele mijenjati svoj govor. Oni mogu potražiti pomoć drugih ljudi koji mucaju, mogu raditi sami na sebi, a mogu se obratiti logopedima koji su stručnjaci za mucanje. Početkom studenog na sveučilišnom kampusu s radom počinje grupa za samopomoć za odrasle osobe koje mucaju. Ono što je cilj te grupe, to je jednostavno da ljudi koji mucaju dobiju priliku da podijele svoje iskustva, da savjetuju jedni druge. To će biti jedno prijateljsko okruženje u kojem će moći otvoreno govoriti o mucanju, u kojem će moći, ako treba, uvježbavati neke tehnike koje im olakšavaju govor, razmjenjivati informacije, pripremati se za neke govorne situacije. Grupu će voditi doktorica Jakšić Jeličić, koja ima i osobno iskustvo sa mucanjem, klinički je logoped već gotovo 40 godina, a trenutno radi na sveučilištu u Rijeci na studiju logopedije. Svjež zrak, blizina mora i ugodna temperatura poslužili su danas sudionike još jednog Rijeka outdoor programa nordijskog hodanja. Današnja tura krenula je stazom Lovora i mora. Danas idemo od Bivija do Preluka i nazad. Pa staza bi trebala biti duga jedno 8 km, ako nas vrijeme posluži, pa tako jedno 2 do 3 sata hoda. Po dolasku na Prelug uslijedilo je razgibavanje i vježbanje pod stručnim vodstvom. Dobro raspoloženoj grupi pridružila se i Suzana, koja je svjesna dobrobiti fizičke aktivnosti. Kad bi ljudi više vježbali, bilo bi puno manje ovih koštanih tegoba i mislim da se trebaju ljudi pokrenuti. Trebaju razmišljati o svojem zdravlju sada kad su mlađi, da dočekaju bolju i mobilniju starost. Današnji program Rijeka Outdoora okupio je 20 sudionika koji su nedeljno jutro iskoristili za rekreaciju i druženje. Pa da, dosta ljudi, evo ljudi su prihvatili, prije 15 dana smo imali isto jednu lijepu rutu Rijeka Outdoor koja se zvala Zona Industriale, išli smo do Torpeda, evo danas nekako ciljano idemo na Bivio. Ova aktivnost nastavit će se nedeljama i u studenom na različitim atraktivnim stazama koje spajaju rekreaciju te riječku povijest i sadašnjost, a sve s ciljem promocije zdravog načina života i kretanja u prirodi. Cilj nam je da građanima Rijeke približimo ono što grad Rijeka nudi. Sve pješačke zone, pješačke rute koje su nam prilagođene svoj populaciji i stanovništva, a ujedno ne moramo puno putovati, sve nam je tu blizu, samo treba dobra volja. U jesenskom ciklusu održat će se ukupno 5 tura koje će obići cijelu Rijeku, a sljedeća je za 15 dana. Za 15 dana, ako budu vremenski uvjeti odlični i dobri, znači krećemo
iz Rijeke, centra Rijeke, krećemo znači, prema Harteri, Mlin Žakalj, zatim idemo na Trsat, Trsatskim stubama nazad u grad Rijeku na Mololom. Svi zainteresirani za sudjelovanje mogu se prijaviti na licu mjesta, a organizatori su za sve sudionike osigurali i štapove za hodanje. Potrebno se samo prikladno odjenuti i ponijeti bocu vode, a program je namijenjen osobama svih starosnih dobi. Zajednički projekt Opatijske gimnazije Eugen Kumičić i Prirodoslovne i grafičke škole Rijeka Geko Eko kroz fotografije je predstavljen u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog primorja. A projekt je nastao u vrijeme korone. Profesorica Marković je došla sa idejom da poveže dvije škole, našu i gimnaziju Eugena Kumičića. Moram priznati da sam bio skeptičan obzirom na to teško vrijeme. No, uz trud i volju, ali i malo sreće, učenički projekt je uspješno realiziran. Do sad je ostvario tri faze. Prva faza je bila prva godina povezana sa digitalnim tehnologijama, a u drugoj fazi smo se nekako najviše povezali sa Prirodoslovnom grafičkom školom iz Rijeke, gdje su nam jako puno pomogli vezano obzirom da oni imaju laboratorij gdje smo i radili na izradi ovog našeg posebnog dezinficijensa. Geko Eko Dezinficijens kao konačni proizvod nastao je nadahnutim pričama o rimskim i grčkim božanstvima u kojima su učenici obje škole slušali na nastavi latinskog jezika. Dali smo ime Geko Eko, pa smo pjevali slogan, pa smo onda recept, ali sve to bilo nesvjesno. Sve je išlo jedno za drugo. Učenički projekt, odnosno Dezinficijens, osvojio je već dvije nagrade. Tome smo i uspjeli, prezentirali smo ga i građanima i u školama i stvarno drago mi je što smo uspješno odradili taj zadatak i stvarno smo jako puno toga pridonijeli i školama i zajednici. Kroz ovaj projekt učenici su pokazali svoje umijeće fotografiranja. Od fotografija koje prikazuju učenike u trenucima rada nastala je ova izložba realizirana u 9 kolaža u obliku geometrijskih motiva. Naglasak je baš jedan kolaž govori, taj timski rad. Ja htjela uvijek jedan učenik iz Opatijske gimnazije, drugi učenik iz Prirodoslovne da zajedno rade u tim. Jedan uči teorijski, drugi praksu. Učenici su svojim timskim radom ukazali na ekološku osviještenost koristeći se emocijama, ali i znanjem. Njihove radove moguće pogledati do 27. listopada. U rujnu je započelo dugo očekivano kapitalno ulaganje na rekonstrukciji komunalne infrastrukture u dijelu ulice Strada Kontesa u Novigradu. Radovi se izvode na dijelu ulice u dužini od 400 metara, od raskrižja sa naseljem Stancijeta do naselja Fakinija. Ovo kapitalno ulaganje koje financira grad Novigrad iz proračunskih sredstava te Istarski vodovod podrazumijeva postavljanje novog sustava oborinske odvodnje i vodovodne mreže, postavljanje javne rasvjete, te radove na strujnim i telekomunikacijskim mrežama. Izvođač radova je tvrtka Cesta d.o.o. iz Pule. Za vrijeme trajanja radova dionica je zatvorena uz posebnu regulaciju prometa, te obilazni pravac iz smjera Buja prema Umagu preko centra grada Novigrada u oba smjera. Također, privremeno su ukinuta autobusna stajališta na Stradi Kontesi, te se koriste postojeća autobusna ugibališta na državnoj cesti Novigrad Buje i državnoj cesti Novigrad Umag. Planirani završetak radova na rekonstrukciji komunalne infrastrukture je kraj siječnja 2024. U ulici Strade Kontesa se izvode radovi u dužini od cirka 400 metara. Obuhvaćeni su radovi na svoj infrastrukturi. Izgradit će se novi sustav oborinske odvodnje, novi magistralni cjevovod vodoopskrbni sa priključcima, javna rasvjeta, elektrodistributivna mreža i telekomunikacijska infrastruktura. Privremeno je postavljena prometna signalizacija, jer kroz gradilište nije dozvoljen promet, a obilazak je organiziran na način da će se iz smjera Buja moći preko centra grada voziti za Umag i obrnuto. Kroz samu ulicu znači, su inače autobusna stajališta, međutim sad su privremeno ukinuta, a djeca će svoj školski autobus čekati na autobusnim ugibalištima na državnoj cesti kod naselja Stancijeta, odnosno kod naselja Salvela. Predviđeni rok završetka radova je
kraj siječnja 2024. godine. Ovako, osim grada Novigrada, Istarski vodovod sudjeluje u ovom... izgradnji svog magistralnog cjevovoda, a HEP će obnoviti, odnosno na novo izgradi svoju elektrodistributivnu mrežu. S obzirom da sad imaju zračno, biti će kablirano podzemno. Samo dio ugođaja s koncerta koji je nedavno održan u Umagu povodom 30. obljetnice osnutka Istarske županije, na kojem su izvođene najbolje pjesme s festivala del Istro Veneto u Bujama, međunarodne kulturne manifestacije posvećene zaštiti, vrednovanju i promicanju istrovenetskog narječja kojim se služe mještani Istre, dijela Italije i Slovenije. Istarska županija i Talijanska unija zajednički provode aktivnosti u cilju zaštite, vrednovanja i promocije istrovenetskog narječja. Stoga su na koncertu bili čelni ljudi Talijanske unije i županije. Htjeli smo prikazati i ovu našu, i ovo naše bogatstvo, taj dijalekat naš Istroveneto koji je ušao u registar nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske kojeg slavimo svake godine u festivalu del Istroveneto u Bujama. Svakako nešto posebno, izrazito sam ponosan na ovu manifestaciju. Evo, koristim svakako priliku da bi čestitao Istarskoj županiji tu jako bitnu obljetnicu i izrazito mi je drago da u sklopu te obljetnice imamo priliku slaviti naš dijalekt, naš Istroveneto. Tako da evo, odlučili smo suradnje sa Istarskom županijom u čast tih 30 godina od osnutka organizirati ovaj koncert sa pjevačima baš iz Istarske županije. Koncert je zapravo bio svojevrsna retrospektiva istrovenetskih pjesama, ono najbolje sa festivala istrovenetskog narječja u Bujama. Tu bi odmah želio zahvaliti naravno Unione di Italiani koji su jedan vrlo dragi partner kao i grad Umag i Istarska županija, to je upravni odjel za kulturu i zavičajnosti, u svemu tome pomogao kao i u nekoliko drugih manifestacija, većinom su to izložbe naših ustanova, povijesnog, etnografskog i muzeja suvremene umjetnosti kojim ćemo u raznim istarskim gradovima obilježiti ovu veliku obljetnicu. Spomenimo i to da se u okviru festivala Istrovenetskog u Bujama posljednjih 13 godina održava i glazbeni festival Dimela Cantando. Riječ je o festivalu neizdanih pjesama istrovenetskog narječja. Grobničani Opatija odigrali su 1-1 u primorskom derbiju 10. kola druge lige na Mavrincima. Crveni su možda bili za nijansu poduzetni, ali niti jedna momčad nije izrazito dominirala na stadionu Adelije Bebe Haramije. Prvu pravu prigodu stvorili su domaći u 14. minuti. Dimpo Zderac je pomalo nesmotrenim dodavanjem išao prema Johnsonu Marshallu. Dražen Pirčić je presjekao pas i krenuo sam na Andreja Prskala, tukao s ruba kaznenog prostora, ali iskusni vratar sjajno vršcima prstiju loptu skrenuo u vratnicu. U 25. minuti Pirčić je pucao s 20 metara, lopta je nezgodno skočila ispred Prskala i prevarila ga, no domaći teren ovoga puta nije bio i domaći saveznik. Umjesto da pospremni odbijanac, Džabita je proklizao, a prilika otišla u nepovrat. Grobničan je imao inicijativu, Opatija prepustila sredinu terena, ali i dobro držala svoj blok. Gosti su priprijetili u 42. Baltazar Bogolin nije dobro zahvatio loptu u dobroj situaciji, ali 3 minute kasnije Opatija jest povela. Edin Junuzović jednu dugu loptu glavom proslijedio prema domaćem kaznenom prostoru. Dino Curač krenuo intervenciju, naletio na suigrača, pa je lopta došla do Paola Grbca, koji naravno koristi neočekivani dar i trese praznu mrežu. Gosti su na odmor otišli s golom prednosti. Grobničani su prvu priliku nastavku dočekali u 55. Franko Bosančić je odlično izbacio zadnju liniju Opatijaca iz igre, došao do pozicije za udarac, ali Andrej Prskalo je novom, sjajnom reakcijom spriječio promjenu rezultata.
no u 65. minuti ni prskalo nije mogao pomoći. Lopta je preskočila po Zderca, a Nermin Kočević izašao pred istrčalog protivničkog vratara i stvar riješio preciznim lobom za poravnanje 1-1. Dvije minute kasnije mogao je Adjaj drugi put gostima donijeti prednost, no njegov udarac otišao je zamalo uz vratnicu. A u 74. pokušao je i Pejanović, ali ravno u dobro postavljenog Dina Curača. Franko Bosančić je u 80. minuti oštrom prizemnom loptom na 5 metara prošao Nermina Kočevića, koji nije uspio najbolje zahvatiti loptu. U 86. Kočević se atraktivno riješio dvojice čuvara na lijevoj strani, ali je u završnici akcije izostala precizna lopta prema Draženu Pivčiću. U 90. Ravlija je loše obacio, no lopta ipak nije prevarila prskala. A u sudačkoj nadoknadi Vule udarcem pokušao je i Kukoč, no nije pogodio okvir gola, nego je lopta otišla pored vratnice. Na Mavrincima podjela bodova. Grobničan Opatija 1-1.